Jednog dana mamu sam ja pitala, nisam još tada znala da se kaže Srpkinja. Mama, pa što sam ja Srbenka? I ja onako počela sam plakat, jer sam negdje do 7. godine smatrala da sam ja Hrvatica. Moja sestra jednom došla doma i baš i ono napala tatu. Zašto si morao biti Srbin, znaš ovo ono? Ako ste već Srbi, mogli ste ići živjeti onda u Srbiju, zašto ste došli baš ovdje? Znaš, to je bilo dosta traumatično, ja sam ono dijete od 8 godina i nemaš baš toliko shvatnost, ali shvataš to Srbin, ta riječ Srbin, kao u nekom negativnoj konotaciji, znaš, u sklopu ono življenja u Hrvatskoj. Uboje to vi sa novinama ovim, tvoji stavovi ovdje, koji bi moj trebao biti stav našao, malo sam pogubio, kužiš. I onda čitam na jednom dijelu gdje se spominje da nije rat počeo, Aleksandra ne bi bila mrtva. Što su Srbi jebeni počeli rat? Možeš pičkaj materina! Ne možeš pičkaj materina! Sam plaćeš jebeni materina! Ti Frljić, ti nekrofilo, samo ti možeš raditi predstavu o mrtvoj djevojčici, jesi nekrofil, jesi bolestan. Ako vi nemate s tim problem i ne želite, ako ste tako superiorni, ja nisam. A šta je sa hrvatskom djecom koja su ubijena? Šta je s njima? Kad ćemo mi raditi predstavu o hrvatskoj djeci koja su ubijena? U jedan dan u Slavonskom Brodu njih preko 20. Sanjala sam da sam Aleksandra Zec i da sam imala sestru, da sam je ubila